Očekivala javnost u Bosni i Hercegovini odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o nametnutim Schmidtovim odlukama, ali na to će morati sačekati. U međuvremenu ide se u tu priču o formiranju vlasti, prije svega u Federaciji Bosne i Hercegovine, i to na osnovu Schmidtovih odluka. Naime, Ustavni sud Bosne i Hercegovine ranije je odbacio zahtjev Željka Komšića, člana predsjedništva BiH, da se privremeno van snage stavljaju Schmidtove odluke sve dok Ustavni sud ne donese konačnu odluku u ovom predmetu. Dakle, već je konstituiran Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine, broji 80 delegata na osnovu, dakle, nametnutih Schmidtovih odluka. Klubovi konstitutivnih naroda u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine, dakle, broje 23 delegata, klub ostalih 11, s tim da klubovi, dakle, konstitutivnih naroda predlažu predsjednika i potpredsjednike Federacije Bosne i Hercegovine. Već je to učinio klub Bošnjaka, gdje većinu ima SDA. Oni su predložili svog čovjeka za vjerovatno budućeg potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Ostalim klubovima, dakle, klubu Srba, klubu Hrvata, većinu imaju članice takozvane stranaka Osmorke i HDZ-a Bosne i Hercegovine. No, i iz SDA uporno ponavljaju kako se bez njih ne može računati na vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine. Najavili su da njihov potpredsjednik Federacije BiH neće dati, dakle, neće prihvatiti Nermina Nikšića kao moguće mandatara za sastav vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a podsjećamo, predsjednik i potpredsjednici federacije moraju dati saglasnost za imenovanje mandatara za sastav nove vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Zbog toga su već iz takozvane Osmorke zatražili od visokog predstavnika da djeluje i da spriječite eventualne blokade koje se mogu desiti u ovom entitetu. Dakle, paralelno sa formiranju vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine očekuje se odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o nametnutim odlukama visokog predstavnika.